Savjetodavna služba provodi strukovno osposobljavanje po odobrenom programu na cijelom području Hrvatske. Polaznici tečajeva ne plaćaju naknadu jer su financirano je sredstvima programa ruralnog razvoja za razdoblje 2014. do 2020. kroz mjeru 1, prenošenje znanja i aktivnosti informiranja. U 2016. godini na području Istarske županije organizirali smo niz predavanja, pogotovo za poljoprivrednike, vlasnike ili uzgajivače autohtonih pasmina, životinja. Dakle, svi ti uzgajivači koji su posjednici takvih autohtonih izvornih pasmina, životinja, a u sustavu su poticaja, dužni su pohađati određene edukacije. To je prva takva edukacija, održana je lani u 2016. godini. Znači, oni su dužni 18 sati odslušati predavanja vezano na tu temu što se odnosi na njihovu proizvodnju. Ove godine u Istri su organizirane edukacije za preradu mlijeka. Do sada dvije, a biti će ih još. Zašto smo to organizirali? Jednostavno iz razloga jer to je već počelo u 2008. godini, bum, sirarski bum, tako bi ga nekako nazvala, u Istarskoj županiji, kada je Ministarstvo poljoprivrede davalo bespovratna financijska sredstva u iznosu od 200.000 kuna. I to je još bio jedan veliki poticaj za naše poljoprivrednike. Znamo da je otkupna cijena mlijeka izrazito niska, naročito što se tiče govedarske proizvodnje, i oni su tu si našli priliku da svoje tradicionalne proizvode, a tu su polutvrdi, tvrdi sirevi i skuta kao albuminski sir, koji su karakteristični za ovo podneblje, i da nekako postignu veću cijenu svoga proizvoda. A dodatno je, što im ide u prilog, što smo mi i turistička destinacija, tako da jednostavno lagano mogu prodati svoje proizvode, što moram reći da su i kvalitetni, stvarno jesu. I kroz ove edukacije i otvaranje i registraciju mini sirana, znači već u 2008. godini, što sam rekla da su bila odobrena ta financijska sredstva za opremanje objekata, ali tu je bilo, ja mislim, negdje i do 30% je bilo odobreno i kao građevinskoga dijela, tada je već podnešteno 13 zahtjeva i svi su odobreni. Istarski sir prepoznat je po vrhunskoj kvaliteti, no radi li se dovoljno na njegovoj promociji? Mi nismo ni svjesni koliko kvalitetan proizvod imamo. No, ne radi se dovoljno na promociji, na naglašavanju toga. Ne? Danas možemo reći da jedemo vrhunski sir koji se prodaje kao jedan običan materijal. Ne? Nema naglaska na toj kvaliteti. Ono što moramo napraviti je, znači, brendiranje, zaštitom izvornosti par vrhunskih sireva ovčih koji imamo. Onda educiranje ljudi da se upoznaju s tom kvalitetom sira. Možda pokrenuti neki trend uživanja u tom siru, kao što ima i za vino, tako upoznati ljude sa kvalitetom sira. Imamo dosta velik broj proizvođača sira u Istri, što će se još, ja mislim, uduplati možda i više nakon ovih tečajeva, jer su ljudi dobili izobrazbu da mogu otvoriti sirane. Ne? Znači, to je jedan željeni cilj, da ljudi posjećuju te OPG-ove na kojima se sir proizvodi, da dođu kušati, pa ovaj je bolji, pa ovaj je ovči, pa onaj kravlji, pa onaj kozi, pa da se dobije tu jedan osjećaj važnosti tog proizvoda. Istarska županija sada ima 16 objekata odobrenih pod posebnim uvjetima, odnosno mini sirana. Nakon ovih edukacija moglo bi ih biti još i više, jer polaznici po završetku dobivaju diplomu koji može poslužiti kao dokument za registraciju prerade mlijeka na gospodarstvu. Na tečaju krećemo od samog početka, od proizvodnje mlijeka, kako se, znači, tehnologija mužnje, higijena, ona nam je najvažnija. Zatim ih učimo osnove sirarstva, tehnologiju proizvodnje pojedinih vrsta sireva,
zatim svaku vrstu sireva obradimo teoretski i zatim ih ju praktično prikažemo. Učimo ih o sljedivosti proizvodnje, znači o HACCP principima u njihovim objektima koji su izuzetno važni za proizvođače koji imaju odobrene objekte, jer zakon o hrani, koji je osnovni zakon znači iza njih, je navedeno da moraju pratiti sljedivost, jer oni su odgovorni za hranu koju prodaju i daju na tržište. Ovaj tečaj, danas učimo kako se ocjenjuju sirevi, što se gleda, znači što oni nude i koje kvalitete pojedine vrste sireva moraju imati. I danas smo, znači, pored sireva koje smo mi proizveli i proizvoda koje će kušati, donesli su i svoje proizvode, oni proizvođači koji imaju sireva sad, jer radno je za ovčje sireve. Tako da ćemo ocijeniti njihove sireve i ukazati im ako imaju kakvu pogrešku, što promijeniti itd. A što je važno i što se gleda u ocjenjivanju sira? Ocjenjujemo izgled, boju, konzistenciju, miris i okus. I uvijek krećemo sa blažih prema jačim sirevima. Znači počinjemo sa svježima, a završavamo sa tvrdima i kasnije sa dodacima, jer ovi dodaci, naročito ako su ljuti, preuzimaju naše osjećaje za okus, pa onda oni idu na kraj. Tečaj nije namijenjen samo onima koji se bave preradom mlijeka. Tečaj mogu pohađati svi koji žele naučiti više o sirenju, pa čak i ako mlijeko kupuju na mljekomatima i proizvode sir za svoje potrebe. Pa prijavio sam se zato što me zanima ova tema, imam koze, muzemo ih i volio bih naučiti raditi sir. Bitno mi je da dobijem tu diplomu, da mogu onda otvoriti svoju siranu i da mogu prodavati sireve. Prijavili smo se na tečaj zbog puno stvari koje smo mislili da znamo i da naučimo nešto novo, i ono što smo mislili da znamo na kraju je ispalo da pola stvari ne znamo. I pošto imamo u kući dosta životinja, prvenstveno krave, potrebno nam je da znamo sve te stvari u vezi mlijeka, jer svijet ide naprijed i trebamo učiti dalje i širiti se na neki način, ne samo ostati na osnovnim stvarima. Svaki polaznik koji završi naše tečajeve dobiva te certifikate, znači da je odslušao predavanja i da je osposobljen za tu proizvodnju. A isto tako ti certifikati vrijede i za mlade poljoprivrednike kod ishodovanja izravnih plaćanja, tako da imaju odslušano predavanje, jer u stvari svi mi bi trebali ići kroz neko cjeloživotno obrazovanje, pa tako i ovi tečajevi su jedan vid cjeloživotnog obrazovanja. Do sada je tečaj uspješno završilo 56 polaznika, a interesa za edukaciju prerade mlijeka ima i dalje. Zato se već sada planira otvaranje treće grupe polaznika, za koje će tečaj biti organiziran sredinom svibnja. Svi zainteresirani mogu se prijaviti na mail ivanka.bervida@savjetodavna.hr. Ljudi se stalno javljaju, željni su znanja, i tako da ovo je idealna prilika, jer prije toga su održane dve takve edukacije, tada su se one plaćale, išle preko isto ministarstva prosvjeta u iznosu od 3000 kuna, 1/3 je sufinancirala Istarska županija, dok ovo je totalno besplatno. Edukacija je besplatna i vrijedi im prilikom otvaranja i registriranja svojih objekata i za veterinarski nadzor. Mislim, stiče se jedno iskustvo, jedno druženje, to je jako pozitivno.